1 2 1 Drage moje žene, dobrodošle i baš mi je drago da vas vidim u ovom velikom broju. Prije predavanja i prije nego što išta počnem, eh, htjela bih vam dati jedno upozorenje. Ma ne govorim ovo iz svog iskustva, ali molim vas, nemojte danas nešto čuti. Čim izađete odmah iz Gundulićeve ovdje postati revolucionarke i ono sad ću ja svog muža obrati, sad ću ja njemu reći kad dođem, sve ću mu reći, mi od sutra krećemo na ovo. Mislim, ja to inače ne radim. Ovaj, e, nego jednostavno ono e, sve ove stvari, možda nove koje čujete ili koje vam budu onako fora, dajte sebi vremena da ih možda integrirate, da možda razmislite o njima ili da možda jednostavno e, samo kažete ovo jeste za mene, ovo nije za mene, ovo mi je fora, ovo mi nije fora i to je to. A, mi ćemo nakon predavanja poslati pdf materijale sa svim što ću ja danas govoriti jer sam vam pripremila neka pitanja koje možete razmjenjivati sa svojim partnerom, odgovarati, tako da evo sve ćete imati na mailu. E, I želim da kad budete ovo slušali, ne smatrate mene kao nekog stručnjaka, niti kao neku osobu koja je tu došla nešto vama predavati, nego želim da se osjećate da smo mi jednake i da ja ću možda samo ispričati neko svoje iskustvo koje imam i podijeliti nešto s vama. A, vi ćete ono, možda nešto upitati ili prokomentirati. Želim da se baš osjećate opušteno i da um, imate neku laganu atmosferu, ne kao da ste došli sad neko predavanje tu slušati. Ja sam Ana, ne znam koliko me e, znate do sad. Evo tu sam članica EHA i slavljeničkog tima. I evo nekako s curama sam došla zajedno na ideju da pričamo o temi bračnog darivanja. Mene sad zanima za početak, budući da smo dobili neko pitanja, znaju li svi ovdje šta je bračno darivanje? Jer smo dobili neka pitanja da ljudi ne znaju šta je bračno darivanje. Znači bračno darivanje ili jednako bračni seks danas ćemo o tome govoriti. Znači, danas vam neću govoriti kako ispunjavati tablice. Neću vam pričati o Billings metodi. Neću vam tumačiti kontracepciju i zašto sam protiv kontracepcije. Neću vam reći da će vam praćenje plodnih i neplodnih dana popraviti brak i da ste vi zbog tog bolji par od drugih. Neću vam reći ni da će rođenje još jednog djeteta popraviti vam situaciju u braku niti učiniti da vaš brak bude obnovljen, niti ću vam reći koliko je djece premalo, koliko je djece previše, niti koliko je djece taman, nego e, nekako uputit ću vas da produbite svoj odnos s Bogom i neke, samo razmislite o nekim stvarima. E, neću vam reći e, da su parovi koji se koriste prirodnom metodom planiranja obitelji bolji od drugih i iznad drugih. Krenut ću evo uh, sa jednim pitanjem koje stvarno uh, često dobijem. Živimo u čistoći prije braka, spremamo se u brak što očekivati nakon što uđemo u brak? Što da očekujemo od seksa u braku? Uh, dakle, evo počet ću sa nekim svojim iskustvom. Ja sam bila jedna od onih uh, koja je ono, prije braka... Uh, Jedva čekala ući u brak. Jer, jer ono, svi su pričali kako je to prekrasno. Kako je to, ono, savršeno. Slušala sam sva predavanja Don Damira Stojića. Bila sam na svim mogućim pripremama za brak što je bilo. I stvarno sam imala baš, ono, velika očekivanja. Jer, točno se sjećam jedne rečenice na Don Damirom predavanju. On je rekao kao uspoređivao je ženski orgazam sa doslovno vidjelicama koje vide e, gospu i ukazanjima. Znači, ravno tome je orgazan. Znači, što je za mene bilo čovječe, ono, wow, šta to mene čeka? I onda, iskreno, kad sam ušla u brak, razočarala sam se. Mislim, moje očekivanja su bila, ono, totalno drugačija. I e, to ne znači da je... E, da je sam seks loš po sebi ili, ne, ili da, da je nešto krivo bilo nego jednostavno znači da se treba puno komunicirati razgovarati doći postepeno do neke razine prije svega ću reći da je loš seks jednako loš odnos točka znači seks je kruna svega ali sve ono što nije dobro zapravo možemo a, pronaći te neke a, male začkoljice u našem odnosu. Kad bi počeli popravljati tu krunu, odnosno onu santu iznad leda, moramo prvo zakopati dublje ispod, uh, u zapravo naš odnos uh, i vidjeti uh, što je to krivo. Uh, nemojte imati, uh, vi koje ste možda u vezi ili ste slobodan, nemojte imati očekivanja od seksa zato što on uh, raste godinama. Znači, što više nekako... Ja, mi se ljudi kažu kao vježba. Ja bih rekla uh, da sam ja uh, s godinama postala svjesnija da više moramo postati mi, a manje ja i on. I da sam ja više postajala mi i on je postao više mi, a da smo se odvajali više od sami sebe, kako bi uh, taj uh, seksualni odnos imao nekog smisla. E, kako mislim da se udaljavam od sebe šta, šta podrazumijevam po tim. Znači, dođete, ono na početku braka, sve je idealno, nema djece, imate napokon ste otišli od roditelja, imate to neko mjesto koje vam je lijepo, koje ste iščekivali. I sve onako tip top. E, I onda će vam, to će vam se jednom nekako početi podrazumijevati. Mi to sad imamo i to počnemo podrazumijevati, nemamo više onaj uh, isto očekivanje kao što smo imali prije veze. Uh, I onda nam neke stvari koje su zapravo površne počnu smetati, pa neke svađe koje su onako glupost, uh, počnu nam, počnemo ih ispravljati, želimo sve savršeno. I nekako tijekom vremena kako naš odnos raste, odnosno kako se mi želimo, što se mi više trudimo, taj odnos postaje bolji, a samim tim i naš seksualni odnos postaje bolji. Znači, više shvatite s vremenom da to sve više savršeno ne mora uopće biti. Ono, u početku jedna mi je prijateljica rekla kao jedva čekam tu prvu bračnu noć i ono kreveto i u pozadini glazbu, Znači s tim mi povezujemo e, bračno darivanje i normalno da onda dođemo u brak i budemo totalno razočarane. I sve to ništa ne mora biti i što se više udaljavamo od svog savršenstva, od tog svojih nekih ideja, to se više približavamo svom partneru i zajedno e, gradimo nešto ono što je mi, a nešto što je ja i ti. E, ja bih s curama koje su sada u vezi rekla da se za taj bračni čin i općenito sve već sada pripremate, e, da molite e, na tu nakanu jer to je stvarno jedan važan događaj i da, da, kad se pripremate da ono, to bude baš kao da se pripremate za neki koncert ili za nešto što je vama bitno. E, na primjer, ne znam, spremate se za brak, ono da pripremite i to neko lijepo uh, donje rublje, neka vam se podrazumijeva da, da postoje neki parfemi ili mirisi, uh, ulja za tijelo koje su vam uh, onako fora, uh, neka se podrazumijeva i neki znakovi nježnosti, nježnosti poljubci, emocionalna toplina da se stvara, neka erotska milovanja koja su zapravo Uh, super da se prevladava, da, da, se prevlada taj sram, strah i nesigurnost da se stekne povjerenje u partnera i da je jednostavno da se možete onda opustiti da vam da stvarno uživate u tome jer muškarci seks jedva čekaju jer i njima to isključivo i, i odmah ono, povezano uh, sa izbacivanjem sjemena jednako sa užitkom ali kod žena je to drugačije i muškarac je taj koji onda treba nagraditi ženin trud, volju i odanost masiranjem njenih omiljenih točaka, odnosno stimuliranjem. A na početku braka, ako ste živjeli čistoći, uopće ni ne znate šta je to što se vama sviđa, ne znate ni, ni što želite, ni šta da njemu kažete, nego jednostavno to gradite. Ja bi, e, na primjer, ja bi rekla da svakako budete otvorene. I neke stvari će vam se svidjeti, neke vam se stvari neće svidjeti, to je skroz ok, ali stvarno budite otvorene za neko probanje, neće kažete gle, to nije za mene, meni se to ne sviđa, ali nemojte dopustiti sebi da budete zakinute za nešto. E, rekla bi da plodnost ide uporedo sa željom. Najveća želja za spolnim odnosom upravo je onda kada je kod žena, kada je žena najplodnija, odnosno vrijeme ovulacije i oboje tad najviše žude za bliskošću i traže jedno drugo, ali e, zapravo to je vrijeme e, planiranja rada na djetetu kao e, to je vrijeme stvoreno za začeće i zapravo kad se provelo istraživanje većina parova je upravo to vrijeme planiranja i rada na novom životu upisalo kao najsavršenije vrijeme e, koje pamte za cijeli život taj osjećaj kad su mogli e, ono stvarati novi život da ih je to zbližilo da je stvarno bilo iznimno i neizmjerno i neponovljivo iskustvo Um, I zato je užasno bitno imati to vrijeme, učiniti ga bitnim i pripremati se za to. Uh, dalje, ono što bih rekla, dakle, orgazam nije sve. Uh, žene i muškarci, uh, znači, trebaju reći naravno što im se sviđa, što im odgovara, uh, ali, na primjer, neke žene postoje koje ne žele uopće doći do orgazma i to im nije bitno i dovoljno im je samo imati uh, odnos. A, a sve ovo, prije svega bi vas pitala, znači evo, kad ste se zadnji put glasno smijale ono od srca ili kad ste zadnji put pobjesnila, ono da ste htjele sve izbaciti iz sebe, kad ste zadnji put plakale kao mala djeca i sad nego će pitati ono kakve to veze ima uopće sa svim ovim i kakve to veze ima sa orgazmom. Pa jako velike. Zato što mi ako krenemo od sebe i ako uh, pogledamo sebe i vidimo da mi uopće ne možemo se odmaknuti od toga da se malo jače smijem, da, da malo jače pričam, da e, malo jače gestikuliram, nego moram biti sva ono u tonu, tim okvirima kako mi možemo očekivati da uopće možemo doživjeti orgazam kad je to jedno van serijsko iskustvo. E, orgazam je zapravo čisto stimuliranje, podražavanje živčanih završetaka. A kako ćemo očekivati da de, žena dođe e, do tog orgazma kad živi ono na autopilotu? Evo i sama, znam, djeca, muž, posao, kuća, e, sve se svede na neke e, obveze i ono vrtlog. I sad trebam doći i navečer ono muž kaže eto, pa nešto bi ko htio, pa ovo, pa ono kako ono, ne, ne, ne znam gdje sam. Danas sam bila tu i tamo, doslovno Nikako. E, I kako evo jedna žena e, koja je u svemu tome može znači onda doći do tog orgazma ili e, kako, kako se stvore ti uvjeti. E, znači prvo bih vam rekla znači, nemojte biti zakočena sa svojim emocijama, ako jeste i ako mislite da, da ne iskačete ni malo iz svojih okvira, stvarno poradite na tome, vidite zašto je to tako. E, i naravno, ovo što sam i prije spomenula, ako, na primjer, ste jedna od onih koja nikad nije doživjela orgazam, a stvarno bi jako ja htjela, na tome se stvarno nije teško raditi, ali jednostavno potrebno je stvoriti uvjete, potrebno je zamoliti muškarca i komunicirati mu što ti točno želiš, odnosno što je tebi potrebno. E sad, ja bi za početak rekla, ako je neka žena živjela, čistoću, tek je ušla u brak, pa daj, probaj ono što svi kažu da pali. A onda ćeš ti doći poslije sama do svojih nekih saznanja što to meni treba, što ja to želim, kad ćeš moći reći, gle, to i to mi treba. I stvarno odvojite vrijeme za to. Nek, nek vam to nekako bude prioritet, taj e, seksualni odnos i nek vam, nek vam to bude bitno, jer e, koliko god mi mislili, ono, ma dobro, pa to će, to će biti, to će, to će prirodno, neće. Stvarno, ako se ne potrudimo oko tog odnosa, ako jasno ne komuniciramo što želimo, neće biti. Ali evo, u početku sam rekla da orgazam nije najbitniji i nije, zato što ako budemo stavljali na fokus, u fokus samo taj orgazam... Znači, onda ćemo stavljati samo na to koliko je orgazam intenzivan ili ako ocjenjujemo njegovu kakvoću, onda samim tim lišavamo sebe i svog muža otvaranja prema nekoj duhovnoj, psihičkoj, spoznaj, susreta, odnosno tog bračnog darivanja. Ako će nam znači, fokus biti samo na orgazmu, doći ćemo do jednog velikog paradoksa, a to je da ćemo krasti ono nešto emocionalno i fizičko što želimo zapravo, a to je predat se jedno drugom. E Sad, jedno me jedna prijateljica pitala i često sam to pitanje vidjela ovaj, u grupama. Da li postoji neki popis za odgađanje trudnoće? Šta je to što, zbog čega se trudnoća odgađa valjan razlog, a šta to nije valjan razlog? Kako da znam je li griješim u tome što ja mislim da je valjan razlog, a što nije? E, to me pitala zbog ovog, evo, pričale smo o tom orgazmu i kako velik broj žena to ne može doživjeti, kako je velik broj muškaraca ne želi se potruditi, nego je stvarno briga ovaj, za ženu i onda je ona rekla ono, gle, ja, ja sam došla u fazu da ludim i da stvarno bih htjela da se naš seksualni odnos popravi, da baš bude dobar ali i da ne znam ja uspijem doći do orgazma svaki put, ali jednostavno ono, Poraste mi želja u plodnim danima, u neplodnim mi nije neka želja, ono, a ne želim ostati trudna. Jednostavno, trenutno želim napraviti pauzu zbog tih i tih razloga i ona me pita kao jesu moji razlozi valjani. I ja sam se baš ovaj, zamislila na to i jednom kad sam bila na ispovijedi pričala sam s Donamirom Stojićem o tome koji su valjani razlozi i koji, kako, kako da znam koji je broj djece za mene. I on mi je rekao ovaj, da Bog ima plan za svakog od nas što se tiče ono, nekog broja djece i da je taj broj usađen nama i da tu negdje on kuca i u meni i u mom mužu. I sad je samo pitanje ono, koliko smo mi otvoreni osluškivati, koliko nismo ili koliko ćemo se mi oglušiti na neke stvari ili nećemo. Uh, I ja sam rekla ono kako bi bilo dobro da crkva ima popis ono neki da ja mogu samo znati jesam ja u ja pravu krivo ono, lijevo desno dobre razlozi loši razlozi i ja sam onda znam onda kao jesam. Uh, I kao zašto, zašto crkva to jednostavno ne može oko toga pomoći ako postoje uh, ono opravdani razlozi koji su to. Uh, znači problem je u tome što moj opravdan razlog ne mora biti i nužno vaš na primjer evo često ljudi znaju zbog ekonomskih razloga odgađa trudnoću znači financije i sad sam evo baš sebi ovdje ovaj, zapisala imamo ženu a koja je odrasla u siromaštvu uh, i tako dalje roditelji nisu mogli priuštiti puno toga uh, i udala se za muškarca i zajedno su bili u jako velikim financijskim problemima ali e, obitelji, prijatelji država su im uspjeli pomoći. Nabavili su da oni imaju 25.000 pet eura godišnje. Žena je bila sretna i sretna bila zato što uspijevaju živjeti od toga. Imamo drugu ženu B. koja je odrasla u bogatoj obitelji, e, udala se e, za bogatog muža, i imali su ono sve materijalno što je potrebno, ali nakon nekog vremena su bankrotirali i morali su živjeti od pet tisuća eura godišnje, što je mizerno naspram onog što su oni imali. Oni su, onaj muž su u šoku i ne žele nastaviti više, ne žele više imati djece. Imamo ženu C koja je nedavno dala otkaz na svom dobrom poslu da bi bila kući s djecom i mužem jer je dugo bila prezaposlena. Jednostavno, život joj je se svodio na kuću i posao, i obitelj nikako nije viđala i donijela odluku želi dati otkaz, želi biti kući s djecom. To je značilo da njen muž jedini ima plaću i da oni imaju 25.000 eura godišnje od muževe plaće, ali oni su bili presretni što ona može biti svima jedve su čekali kuću napuniti djecom i napokon biti skupa. Znači, sve perspektive su slične u svojoj osnovi, ali opet različite. I tko može reći za jedan od ovih slučaja da nije opravdan? Ko može reći za ovu ženu je opravdan odgod trudnoću, za ovu ženu nije opravdan odgod trudnoću, jednostavno ne možemo reći. Netko će od vas reći ok, ali neke stvarno su kao situacije prebanalne za odgađanje trudnoće, na primjer tjelesna težina. Neke, neke žene stvarno odgađaju e, svoju trudnoću radi tjelesne težine. Jedno, u jednoj grupi sam doživjela to e, da je jedna e, žena napisala e, da, odgađa, da je odgađanje, zašto je odgodila trudnoću, razlog težina, gdje su je druge žene napale, sve što je pisale, da kako je to po božijem, zašto, zašto druge e, sablažnjava, da ona nije katolika, znači grozne komentare. Da bi žena u komentaru ogromno, znači nije bila anonimna ništa, znači žena u ogromnom komentaru samo napisala, drage moje žene, doživjela sam to da kad sam rodila, uh, imala sam viška pet kila i stajala sam pred svojim ogledalom i gledala sam samu sebe, nisam bila zadovoljna sa tim što vidim. Moj muž je ušao i rekao je, opa, pet kila viška, neko će morati u teretanu uskoro. Žena se raspala. I samo je rekla, dok ja ne riješim ovih pet kila, ja ne želim više ostati trudna. Cijela grupa je umuknula. I jednostavno više niko nije imao komentar. Znači nikad. Ali nikad ne znamo zašto. Je li nešto dobar razlog, nije li nešto dobar razlog. I neki prebanalan primjer stvarno može biti ozbiljan primjer. Zato ono... Ne, ne, nemojmo osuđivati jedna drugu i ne reći da neki razlog za odgađanje trudnoće je dobar ili nije dobar. I često sam ono znala doživje da će odgovor na takve situacije biti a prepustit se Božjoj providnosti. Ono, samo jednostavno uskoči u to. Stvarno neke od nas, evo ja, ja stvarno nemam problem da se bacim u nešto. Ono, sjećam se kad sam mala bila, ovaj, u mojoj osnovnoj školi e, je bilo natjecanje iz skijanja. Znači, jedna djevojčica se iz mog razreda javila, prijavila za to skijanje. I ja sam rekla, učiteljci, i ja se želim prijaviti, ona je mene zapisala, došla sam kući, mama je rekla, zašto što sam se prijavila za natjecanje i skijanje? kažu, no, pa si ti, normalno pa ti nikad nisi išla na skijanje, nisi nikad skijala, kako se prijavila za natjecanje? Ja kažem, mama je rekla, meni prijateljica, to je korolanje, isto da će ja to uspjeti. Ona je bila van sebe, da uopće, ono, idem pomišljati na nešto, znači to je ono, razina ko, koju sam ja spremna se baciti. Ali to znači da sam ja sad bolja od nekog drugog koji je onako zakočen i koji jedva da ako promijeni broj boju cipela, da mu je to van njegove ono zona konfora, mu je sve. Znači, ne možemo, ne možemo samo pričati u tom smislu o providnosti. Znači, e, da je crkva raz, sastavila neke razloge, e, slobodno uvijek sjedi. Da je crkva sastavila neke razloge za odgađanje e, trudnoće, ona bi napravila ne, pomutnju više nego ikad. E, za, zašto je to tako? Zato što te crkva upućuje na osobni odnos s Bogom. Ti i on. Znači, nemojte osuđivati druge i nemojte misliti da smo ono mi bolji od drugih e, radimo, eto to prirodno planiranje obitelji. Ja bih samo rekla da E, kad imaš ono odnos s Bogom jedan na jedan, kad kažeš ono ne, ne mogu više, ne mogu, sad stvarno ono ne želim dijete, imam ovo, imam ono ili stvarno bih htjela uživati s mužem, e, šta ti kažeš na to, kako ti to vidiš ono, kad, kad dođeš pred Boga i ono posvađaš se i kažeš mu sve u lice što je, i ljuta si i tužna si i sve. to je ono što crkva traži od nas, osobni odnos s Bogom u kojem ćemo mi moći reći ko smo mi i zašto, i što mi e, želimo od tog odnosa s Bogom i odnosa sa svojim e, mužem. I zato ti ni sam Bog, ni crkva neće reći gle tvoj razlog ne valja. I ono, nemojte se osjećati ugroženima ako imate i jedno, i dvoje, i petero djece, jer znam da ono, svugdje vlada pomutnja. E, znači, često isto znam čut Božja volja je uvijek za trudnoću i za novi život. Prva stvar, Božja volja nije ni crna ni bijela. Znači Božja volja je jasna oko toga hoćemo li će opljačka banku ili nećemo. To je vrlo jednostavno. Ali što je onda s on voljom i sa djetetom? i tim se, Šta će biti sa tim začećem? Znači Bog nikad neće doći reći, ja kako sam umorna, umoran od stvaranja, znači sad se ne da stvarat. Ko će još jedan novi život stvoriti? To sigurno neće reći. Ili niti ćeš ti ili ja jednog dana svom djetetu reći ono kako mi je žao što sam te rodila, tad sam mogla ići na tečaj origamija ili mogla sam ići na ne znam taj neki kreativni rad i evo ti si, ti si mi kriv što sam te rodila što tad nisam mogla to odraditi. Znači ne. Ja sam vam od Božju volju zamišljala kao nešto komplicirano. Znači, mi smo u jednom labirintu i mi sad idemo i kroz taj labirint i kroz puteve i udaramo u one zidove i ne možemo naći izlaza on koji je naš stvorac sjedi i smije se kako mi udaramo u te labirintu i ne možemo naći ono kao konta u sebi, ono kako je ona smotana, ne može naći izaći, to Božja volja nije i niti postoji neka ono kutica gdje će ti neko reći to je tvoj odgovor, to je za tebe Božja volja i ti sad trebaš raditi. Božja volja nije ni da, da imaš jedno rješenje, znači nije ni crno ni bijelo, nego jednostavno Božja volja može postojati za tri izlaza. To je isto kao da idemo sada do splita. Možemo ići autocestom, zato što nam je lakše radi djece, brže ćemo stići. Možemo ići starim, starom cestom radi krajolika. Volimo malo svratiti na macolu, volimo popiti kavu negdje i volimo malo uživati tom cestom. Možemo doći do Splita tako i sa avionom. Volimo se voziti avionom, jednostavno ne volimo se voziti tako dugo. Koji od ovih uh, puteva pogreša? Niti jedan. Znači svi imaju isti cilj i taj cilj je bitan. To kako ćemo mi doći do tog cilja, to je samo naša stvar. Hoćemo se mi voziti 9 sati, hoćemo mi lutati kono navigacija kad kaže uh, preusmjeravam, pa des puta preusmjeravam, pa joj nikad ne dosadi preusmjerava, dok god ti ne dođeš do cijela, ona će te preusmjeravati, tako je Bog nas. I nikad neće reći, ono, gle, ne postoji samo ovaj put i ti moraš sad ići ovim putem. I baš mi je to iskreno meni teško bilo sad, jer sam ja osoba koja voli kontrolirati sve i voli znati po ps sve, zato bi volila da imaju neki razlog, zato bi volila da ima neki popis, da se ja mogu opustiti, da sam sigurna. I sam tako tu no, kod nas u Ehu bila na molitvi i prijatelj mi je rekao, vidim te, e, trebala sam donijeti neku odluku, stojiš na raskrižu i postoje tri puta, svaki od njih kao da Bog posipa sa nekim ono vilinskim prahom. Znači koji god izabereš nećeš pogriješiti jer sam ja mislila ono sad Bože molim te reci mi daj mi daj ili ne, nemoj mi sad da ja moram birat nego ono nemoj, nemojmo biti ono samo postoji da ili ne. Znači imat ću dijete ili neću imat ono, dijete, znači ne što Bog želi od nas. znači, želi da se što više približimo njemu. Što je to što će nas više približnje moći? Oće li to rođenje djeteta ili će to odgađanje te trudnoće? Je li nas želi učiti samo kontrole? Možda nas želi učiti povjerenju? Možda postoji evo, neko koja ako stvarno nije problem se baci tu nešto. Možda mi želi reći, je stani, želim te naučiti razboritosti. Ili možda postoji neko ko se previše ono, Ivo, ja ne bi, bojim se ovog, bojim se onog, pa će on reći, a gle, ajde, baci se, vjeruj mi. On želi odnos, želi nas. Želi da mu se približimo i da ga pitamo. Bit e, svega je znači da budemo bliže njemu. Mene osobno e, je slobodno možeš sjesti evo i naprijed i tu. Znači, mene je prirodno planiranje obitelji toga što nismo koristili kontracepciju, baš baš naučilo pustiti kontrolu. E, znači baš, baš mi je teško iskreno puštati kontrolu, ali to me baš naučilo da se prepustim i vjerujem. I da svaki mjesec ono kažem, bože, stvarno nisam spremna za još jedno dijete. Ne znam, medicinski razlozi možda pokazuju to je to, ali je li to tvoja bolja? Ono, Daj molim te, pomozi mi, pomozi mi. Ako stvarno nešto želiš od mene, da znam što je to što ti želiš od mene. Stalno se preispitivati. Onda mi je, E, I pomoglo mi je to e, što kad razmišljam u budućnosti o broju djece i svem onom što nosi bračno darivanje, ne razmišljam ovom glavom, ovom sadašnjom ja, nego razmišljam budućom ja. Tu djecu koju ću roditi ili koju ću dobiti će donijeti buduća ja, ne sadašnja ja. E, I možda, baš sam rekla, možda je Bog zamislio da žena bude plodna svakog mjeseca, upravo iz razloga se stalno može preispitivati. Jel sad, jel sad trenutak? Što sad želiš od mene? Jel me sad želiš vratiti u ono povjerenje? Jel želiš tu razboritost, Jel želiš da pustim kontrolu? Svaki mjesec stalno preispitivanje stalni odnos s Bogom, svaki dan. O Bože, što želiš od mene? Što, što mi govoriš? Zato on nije rekao ono da je žena plodna jedna u pola godine, pa bi mi došlo na ono svako pola godine. Evo mene, što, da vidimo što kažeš ovaj put. Nego jednostavno želi konstanta taj odnos s njim. I ono što sam jednom pročitala, znači da, da stalno razmišljamo o tome, uspoređujemo, propitkujemo, ispitujemo svoje želje, potrebe sa svim mogućnostima, rečenica koja mi je baš predobra bila, misli na vječnost, ali djeluj sada. To mi je bilo ono što sam baš morala zapisati. Stalno ima negdje tu vječnost, a djeluj sadašnjost. Kako je to zapravo moćno i bogato, a teško. I zato kažem, Bog nas uvijek ne poziva na to da se prepustimo, da pustimo kontrolu, nego možda nas nekad i poziva na to da malo stisnemo kočnicu. Ali evo, neka svaka od nas to preispita sa sobom i svojim mužem, budućim mužem. Danas smo namiravali vam, pripremila sam pitanja za bračne parove, a evo i za ove koje su možda u vezi pa će tek biti u braku koje smo vam mislili podijeliti, ali evo nismo uspjele e, zbog tehničkih poteškoća isprintati vam ta pitanja, ali smo napravili PDF koji ćemo vam prosjetiti nakon ovog predavanja, pa svakako ćete imati ta pitanja. Samo ću i sad pročitati, e, otprilike da znate o čemu se rade. Znači, pitanje općenito za bračne parove koja su jako bitna e, i koja su ono e, pitanja o odnosu koji će biti ono, bolji i onda će učiniti seks boljim i pitanja o samom seksu kako se odnosim prema svom mužu ili prema svojoj ženi u ovom slučaju prema svom mužu koji je stvoren da bude voljen znači boga je stvorio da bude voljen kako se odnosim prema tom biću vidim li sebe kao nekog tko je stvoren da bude voljen što sam naučila o ljubavi otkako sam u braku ponašam li se prema partneru drugačije nego prije braka jesam li se stvarno potrudila saznati što crkva misli o određenim tjelesnim činovima ili mi je sasvim jedno? mislim li da su moja djeca moj rizik moja neka roba moje neko pravo razmišljam li uopće o djeci smatram li da je tehnički dovoljno biti samo vjerna mužu kako moje ponašanje ojačava povezanost s mužem procjenjujem li svoj seksualni život prema onom što svi rade što za mene znači čistoća u braku? Što s njom postižem? Što e, činim da nam odnos može izdržati sve kušnje kroz koje prolazimo? Vjerujem li da Bog može iscijeliti moje rane kad sam posljednji put odradila savjesti vezan uz svoju spolnost? I pitanja baš o seksu. E, kako predigru voliš? Što ti je dobro, što ti je čudno? Što bi, što bi htjela ili htio, a što ne? koji položaj e, u krevetu voliš, koju pozu, što misliš o tome što nosimo i onom što govorimo jednom drugu, jedno drugom, što misliš o e, seksi donjem rublju, kako možemo naučiti o tim stvarima više, a da ne zalutamo, kako se osjećaš nakon e, našeg bračnog darivanja, jesi li zbunjen, zbunjena, osjećaš li krivnju, što mogu bolje, kako e, koje promjene vidiš tijekom a, ciklusa, zapadamo li u rutinu i predvidljiva ponašanja, možemo li predvidjeti te probleme i promijeniti ih, koja je najkrupnija stvar oko koje se ne slažemo van spavaće sobe, očituje li se to u našem seksu, je li riječ o nečem što možemo kontrolirati, možemo li napraviti kompromis, imamo li razum na očekivanje od našeg seksa ovisno o trenutnom stanju, djeci, rasporedu, zdravstvenom stanju, jesmo li istražili izlječive uzroke e, našeg problema vezano za seks, treba li nam savjetovanje za parove i što mogu učiniti za tebe tijekom dana, da na večer nam seks bude dobar kako ti je kad odgađamo trudnoću, što mogu učiniti da ti bude bolje, a kako se osjećaš kad sam trudna, kako je živjeti sa trudnom ženom, što misliš o još jednom djetetu, što mogu učiniti da se bolje nosim s trudnoćom i razdobljem nakon poroda, osjećaš i da te razumijem, kada smo zadnji put molili za seks, za djecu, odnosno za bilo što zajedno, kako ti mogu pokazati koliko te volim, što mogu učiniti za tebe. Uh, ova pitanja ne mo možete dogovoriti, ono, jedan sastanak idemo odgovarati na pitanje, možete i spontano odrađivati u autu ili nekad kako vam se e, sviđa ovisno o tome kako se trenutnoj situaciji nalazite, ali stvarno su pre dobra i mene su evo stvarno koristila i zato sam i tu napisala. Još sam sad nešto htjela reći, znači kad ono pričam o svemu ove, ovome, ono, znala sam reći bože moje ti si ono ovo je sve stvorio samo za muškarce ti si se muškarcima podredio ništa nisi žena pa mi smo žene ugrožene stalno sam tako znala kukati kako ja kako mi što nisi ovo što jesi ono vidi ove što koriste kontracepciju kako im je dobro znači nije seks je kompliciran znači seks je težak koristio kontracepciju ne koristi kontracepciju i baš sam htjela da ovo predavanje bude za one kojima je ono preko glave sveg tog daj brak, daj muž, daj ovo, daj da ono, kako, gdje sam sad, kako da, da ja budem bolja, šta da radim, gdje se nalazim. Jer ono često znao vidjeti, ma sve super, prekrasno, romantično, idilično Instagram, pun predivnih slika, a zapravo realnost totalno drugačija. E, znači svi smo u istom problemu. Ako pomisliš da je drugima koji koriste zašto lakše, stvarno nije. Jer kad se počnete družiti s takvim ljudima kad počnete otvarati stranice koje na primjer kažu e, od kontracepcije sam e, imala probleme sa ovim kontracepcija me odvela u ono dobila sam depresiju odvela me u anksiozno d, d, d. Evo, moj partner i ja imamo loš odnos nakon korištena kontracepcije i sve to i kad pričate s prijateljicama koje to rade vidjet ćete da je svima teško i da ovaj sustav koji mi ovdje o kojem mi pričamo je stvarno najbolji sustav upravo zato što su drugi sustavi jedna su loši, pa je ovaj najbolji. Znači svima je teško. Seks može biti jednostavan samo ako ga se skroz odreknete. Znači, prirodno planiranje može biti jako teško, ali predivno. Može biti bolno ili lijepo. Nije to do prirodnog planiranja obitelji, do svega ovo, nego samo do tebe, do tvojih stavova i pogleda možeš reći ono mrzim ovo prirodno planiranje obitelji ili ono očajna sam ne mogu više ali opet ustani kreni i ako si pala <coughs> sa svojim suprugom ako si je i pogriješila ne veze ustani i trudi se i zato što nas to uči žrtvi uči nas pod pomaganju podmetanju leđa za drugog znači ja sam sigurna da smo mi generacije koje će e, postati ono doslovno um, kako se kaže, um, lišene bilo kakve žrtve i ovisne o tom dopaminu. Znači, mi stavno aktiviramo taj dopamin, daj skrolanjem, daj hedonizam, hrana, putovanja, sve što vidiš, ono, su samo idealni brakovi. Mi smo postali ovisni o dopaminu. Ja ne znam, ono, kad ti bilo kakvu žrtvu teško uh, tebi je teško to napraviti zato što jednostavno to više nije ko što je ono prije bilo, ne kažem da je prije bilo idealno, nego je stvarno se, prije puno, puno su stvari drugačije funkcionirale. I stvarno prirodno planiranje obitelji te ono, dovodi do toga da samo zapitaš jedno od ovih pitanja, rečenica, kako je drugom? Što mogu učiniti za drugog? I zar to nije prekrasno na kraju dana? Jer sve ono što će ti ono, kontracepcija nuditi, znači stvarno razumijem ljude stvarno ih razumijem koji koriste kontracepciju jer, jer je meni teško onda mogu razumjeti da je i drugima teško ali kod mene postoji vjera i ono što mi je ono dano kao dar i zato kažem da ono stvarno nikad nisam koristila kontracepciju ali stvarno razumijem i nimalo ne osuđujem ljude koji to rade ovaj ali koliko je prekrasno bit tu za svog supruga svoju djecu jer na taj način učinjem, učimo svoju djecu o seksualnosti ono ne trebaju nam ne znam seksualni od, odgoj u školama koji će donijeti neke revolucionarne promjene ako krenemo iz svoje kuće već ćemo dovoljno toga o seksualnosti naučiti svoju djecu i još jedna tema <clears throat> za kraj koje sam se htjela dotaknuti. E, kako pratim te različite grupe u kojima se najčešće priš, piše o bračnom darivanju. Imam i puno svojih prijateljica o kojima razgovaram. Da vam evo odmah kažem, jako je bitno imati prijateljstvo s kojom možete otvoreno razgovarati o seksu. Ako nemate, znači, tražite bilo koga s kim možete o tome razgovarati. To, to je ljudi stvarno normalno i o tome treba razgovarati na normalan način i normalnim tonom, bez ikakvog srama. Stvarno, to, to je, bitno. Evo, ja iz svog iskustva sjećam se koliko mi je bilo teško kad sam dojila. Znači, ono, nikakvu želju nisam imala. Jednostavno, pre teško mi je bilo i kako mi je lagano bilo kad sam mogla to podijeliti sa svojom prijateljicom, kad je ona rekla, identično sam se osjećala, ono, ne boj se, ono, kad prestaneš dojići, bit će lakše i takve stvari. Tako da, stvarno, dijelite to s drugima. I često ono što čujem, dva pojma, čistoća, abstinencija. Znači, zašto abstinencija? Ne, zašto čistoća? Da, prvo ja čistoću ne povezim ni sa čim negativnim nego i sa nečim što se oduzima, nego čistoću povezujem sa nečim što se daruje, što je dobro, što nešto unosi dobro u naš brak. A, ja, kad sam sve mu ovom razmišljala što ću pričati, ono, osobno nisam za abstinenciju kao takvu koja predstavlja samo lišavanje spolnog odnosa. Ja sam za čistoću u braku. Što to znači da kad ono ne, ne želimo sad imati trenutno e, trudnoću, ne želimo doći do trudnoće i određene dane e, u svom ciklusu nećemo imati odnos. E, ali ćemo mi u, ta, u taj period utkat nešto prekrasno. Pa ćemo reći e, da ćemo naučiti biti intimni bez skidanja, e, da, da možemo nešto raditi. <clears throat> Na primjer, e, što je vezano uz čistoću, a opet nije vezano sami odnos, pa možemo pogledati neki film, pa ćemo reći, ono, znaš, mene približava tebi kad mi, na primjer, plešemo, ono, evo, izvrsna stvar, ples. Mene, meni je jako bitno kad slušamo zajedno glazbu koju smo nekad voljeli, meni je stvarno bitno kad ja i ti sjednemo samo na jednu kavu. Pa ćemo prakticirati te stvari i, naravno, molitva koja je užasno bitna kako bi dočekali taj period neplodnih dana, i kako bi onda mogli reći ono, e, evo stigli su nepoledni dani pa se radovati tome. I pripremati se evo za sve te periode da nam to bude prioritet. I ovaj, čitala sam različita istraživanja koja su bila znanstvena, koja nisu bila vezana za vjeru i za ljude koji su vjernici. I <coughs> gdje su govorili kako je abstinencija, ono katastrofa sa sve, svih znanstvenih strana, je brujalo s o tome kao katolici abstiniraju to katastrofa. Znači, Abstinencija um, kao sama abstinencija jeste katastrofa zato što to vam isto oko da neko kaže ono uh, sad ne smijete ići u WC, morate ono abstinirat od WC-a. Što bi se dogodilo normalno da bi nam crijeva puknula, normalno da bi nam mijehur puhnula, rekli bi ste vi normalni, šta, šta radite. Ali što se u ovom slučaju ka, uh, kod nas katolika događa, mi imamo duhovnost koja je stvarno super i koja nam pomaže, da to ne bude abstinencija, nego da to bude čistoća. Isto kao što su ono neki sveci e, znali pred kraj svog života živjet, u bolnici biti živjet samo od hostije. Kako je to moguće? Kako je moguće da čovjek živi bez hrane? Moguće u slučaju kada je imamo jedan viši cilj, kad je tu duhovnost, kad ti znaš u šta ti gledaš. Znači živiš sada, gledaš u vječnost. I onda je ta čistoća, odnosno abstinencija moguća. Ali kad ti samo abstiniraš, kad kažeš samo ono doslovno sad nema, tad ima. To je nemoguće zaživjeti i užasno je opasno pozdravlje. Zato sam znala često puta čut kako ono puno svećenika, ne znam, e, doživi ono rak prostate. I ono kako je to moguće ako smo toliko duhovni, ako smo toliko jedno u duhu i tijelu i ako nas to prožima. Znači onda ne, ne, mi ne čekamo jedva kad će se nešto desiti, nego mi, mi smo skup duha i tijela. I samo na taj način ćemo moći ono lakše ajmo reći prebrojiti te neplodne e, plodne dane i doći do tih neplodnih ako stvarno se posvetimo molitvi, Bog će nam dati snage, Bog će nam dati milost i to mogu iz svog iskustva reći da e, je jako bitno molit za svog moža, za svoj brak. E, i za svoj seks i nek vam stvarno seks bude važan i bitan i stvarno se pripremajte za njega evo to je neki službeni dio s kojim bi ja e, sad htjela ovo zaključit imamo još ovaj e, pitanja koja smo dobile e, od anonimna pitanja od različitih e, osoba pa sam evo htjela na njih odgovornit. E, znači prvo pitanje ima li nekih granica ograničenja što se smije a što ne smije Znači jedino što se ne smije, što protiv čega je crkva je analni seks. Znači to stvarno nije ono primjereno, sve ostalo je dozvoljeno. Oralni seks je dozvoljen ako će biti u predigri i ako će to voditi ka tome da se završi ženinoj rodnici. Znači do kraja biti čin. A sljedeće pitanje, ako muž baš nešto želi i voli, treba li žena Pretrpit za njega, a makar to ne voli i ne osjeća se dobro. Znači to jasno treba iskomunicirati i reći gle meni se ovo ne sviđa, ja ovo ne želim raditi, mene ovo ponižava. S druge strane treba se preispitati zašto. Naše generacije su stvarno odgojene ono da... Da, da smo bile, da je to sramota, seksi i sve vezano za seks, za, uh, ajmo reći, kratku odjeću, previše nas se posramljivalo i danas imamo te neke ono, posljedice da se ono svega stidimo. Jedna moja prijateljica je meni došla i rekla, ovaj, kao, radujem se tom seksu u braku, ali isto, dobro, me jako stid, ono, sam si dođem roditeljima i kaže, me, ja sam trudna, znači on će znat da sam ja to radila. Znači, toko. Znači, toliko. Toliko o, o tom razmišljam. On će sad razmišljati o tome da sam, znači toliko to ide je taj sram. Tako da bi, evo rekla da e, se zapitam koliko sam otvorena za nešto i ok da nisam, ali e, da bi jasno iskomunicirala mužu što stvarno želim, što ne želim. I da naravno da ne, mora se, da ne moraš raditi ono što ne želiš. Sljedeće pitanje, ako smo u vezi i to smo prije radili, a sad smo se odlučili na čuvanje prije braka, vrijedili to isto kao i netko tko nije nikad imao prije odnosa i treba li se osjećati loše kako se riješiti krivnje. Znači, definitivno se ne treba osjećati loše. Bez ikakve krivnje, jer ako si ispovjedio svoj grijeh i krenuo dalje, ako je Bog to oprostio, onda i ti trebaš raditi na tome da oprostiš sebi i da se riješiš oholosti, jer to je oholost, ono neopraštanje sebi i neimanje povjerenja u Boga, tako da znam da je to jako teško, ali definitivno jednako vrijediš kao i svi ovi drugi koji su to, koji su čuvali čistoću. Evo, pitanje što stoji iza bračnog darivanja i što je to, ali evo, to smo već odgovorili ovaj, cijelim ovim predavanjem. Hvala, nisu si Marija, je li grijeh u braku određena poza? Znači, nije sve poze su dozvoljene, dok god se muž i žena slažu s tim, dok god su otvoreni i dok god e, je njima to ok zajedno i mužu i ženi. Tako da sve ono što je vama ok, go for it. E, što napraviti ako živimo pred bračnom već dvije godine, ali nekako e, ne čekam s ushićenjima na bračno darivanje, nego me to se manje zanima. Kao da je nasta, nestala želja, zatim radi se o zdravoj partnerskoj vezi i zrelom odnosu. Znači prvo bi se zapitala zašto nemam želje s tim, kad je ta želja nestala, što se to točno dogodilo, da li postoje u djetinstvu neke stvari zbog kojih nemam e, želju za tim, a i definitivno onda razgovara o odnosu s partnerom, iskreno reći gle ono e, to i to se događa kod, kod mene, kako je to kod tebe. Znači iskreno porazgovarati i možda čak se posavjetovati s nekim stručnim, bio to neki svećenik ili e, bračni terapeut u ovom slučaju um, nije došlo do braka, ali evo prije braka obavi definitivno dobar razgovor da se vidi koja je pozadina um, te toga da ne želiš um, bračno darivanje. E, mogu li postojati problemi u braku između muža i žene u slučaju da žena zarađuje više od muškarca i može li utjecati to na muškarčev autoritet u braku? E, Vjerujem da ako postoje ovi problemi, što se tiče da to utječe na muškarčov autoritet, da se prvo on treba zapitati zašto, zašto, je njemu to bitno da on zarađuje više, što, što, s tim, što to zarađivanje govori o njemu kao osobi. Znači, vjerojatno da ima problem s tim da a, to uvjerenje, ono, zarađujem više, vrijedim više. Pa onda čim žena zarađuje više, automatski se osjeća bezvrijednim. Ovaj, ali mislim da se to jednim razgovorom i svim što za njeg znači zarađivati više, što njemu predstavlja da žena zarađuje više, a da on zarađuje manje, što njem ga to dovodi u konflikt. Definitivno razgovor i naravno ako je neka ozbiljna situacija stvarno preporučila e, bračnu psihoterapiju. Volela voljela bi čuti neku realnu priču u borbu sa održavanjem bračne čistoće. Bližim se braku, znam što vjera podrazumije pod bračnom čistoćem, no sve je to super i divno, međutim mislim da je teško živjeti baš kao i pred bračnom Evo nadam se da će ovo predavanje i ovo što, smo, što sam sad e, pričala bar malo pomoći, ako ne onda se slobodno možete javiti za neka dublja pitanja. E, najviše me muči što nemam volje za sponos, posebno sad kad sam trudna, također me zanima koje su poze prihvatljive to smo pričali, ovo, neke žene kad su trudne, ono, imaju baš jak libid, one žele sve, sve žele probati otvoreno za sve, neke jednostavno nemaju i to stvarno treba iskomunicirati mužem i vidjeti način na koji možemo postići da se taj libido podigne, odnosno kako same sebi pomoći, odnosno kako mužu reći da nam pomogne, jer smo oboje uključeni u to i naravno sve su poze prihvatljive, E, da li se žena mora darovati mužu kad joj se ne da i nije raspoložena ako on pokaže želju za istim. Znači u ovom slučaju bi ja rekla da se dogovarate, planirate to bračno darivanje, e, posebno ako tu još ima i djece i ako je e, sav taj život u kaosu, da se dogovarate tipa tad i tad da se možete pripremiti. E, vjerujem da kad nama žena ono, kaže evo aj sad, pa sad ono pa, kako, kako sad, ne mogu sad ono, sad sam u spremanju, ne mogu ostaviti robu, ne ali kad se mi pripremimo e, cijeli dan kad onako znamo to nas na čeka i shvatimo to kao jednu nagradu ono, bit će mi baš super, jedva čekam, jedva čekam da bi se to aj, drugačije bi se e, ta želja razvijala i baš bi ono e, to bila kao jedna nagrada na kraju dana tako da evo ja bi definitivno pokušala e, s tim vidjet što mi točno, zašto to ne želim, je li mi nešto ne odgovara ili e, možda pokušati s tim da se planira to bračno darivanje i da onda ne bude ono horuk to, nego nekako da se može oboje posvetiti jedno drugom tijekom cijelog dana. E, smatra li se grijehom izbjegavanje bračnog darivanja u vrijeme plodnih dana? E, ne smatra. Ako je naravno ono bez kontracepcije, nego je samo jednostavno reći, suzdržavanje od odnosa. Um, Bačna čistoća je muž terenac. U razgovoru s jednim svećenikom rečeno mi je da se u takvom slučaju to ne gleda kao toliki grijeh zbog načina života, to je odvojenog života, brak je skladan i dobar rijetko korištenje kontracepcije. Um, na ovu temu bi rekla da definitivno crkva nije za kontracepciju i zato što se s tim jednostavno pogoršava seksualni odnos s vremenom postaje lošiji ja bi definitivno znači, iz svog, znači nemam ovakvo iskustvo ali evo neko drugo iskustvo u svom životu kad sam htjela nešto novo postići prvo bi dala sebi vremena bila bi blaga prema sebi, nikad mi nije upalo ono od danas do sutra mijenjam nešto, nego s vremenom. Prvo bi stavila prioritet ta, to bračno darivanje. Prvo bi se ovdje zapitala, je li meni prioritet uopće ne koristiti kontracepciju, koliko sam ja žudim zatim da ne koristim kontracepciju, drugo koliko mi je prioritet ne koristiti tu kontracepciju, jer kad nam je nešto prioritet, onda nam se sve drugo slaže po tome. I jednostavno bih rekla da kad Boga staviš na prvo mjesto i kad njemu kažeš da sve drugo dođe na svoje mjesto i to mi se pokazalo svaki put ispravno, ali da skroz razumijem korištenje kontracepcije, skroz ne, nikako ne osuđujem i evo se osjećam sa ovom ženom, vjerujem da je jako teško, ali evo ovim putem ako ono, budeš gledala, stvarno bi ti htjela reći da ako imaš veliku želju za korištenjem kontracepcije, stvarno da razmotri što je u tvojoj moći da učiniš, a da drugo predaš Bogu i nekako s vremenom, polako i moliš za muža i moliš za cijelu tu situaciju da bude bolja. E, Koliko suprug nije otvoren za e, život i tijekom spolnog čina spriječava začeće, iako supruga to ne želi, je li dužna nastaviti darivac sa suprugu? Či definitivno to iskomunicirati, E, i reći mu ono da ti nisi za to da on spriječava za čeće i da mu se želiš darovati u cijelosti, ali naravno da nisi kriva za to što on samovoljno odluči sa Jednostavno da kažeš da nećeš sudjelovati u tom grijehu, nećeš biti sudjelnik ako on ono, želi griješ da ti ne želiš biti dio toga. E, što kad odlučim, djelomično odlučimo živjeti bračno čistoću, ako je 11 godina braka, Ostanemo trudni sa četvrtim djetetom ono muževa gorčina je pogled prema tome, jesu samo osuda, predala Bogu, no ide je teško, kako izbjeći raspravu, znajući da želim više i radim ispravno. E, znači ja prvo nekako razumjela muža i ne bi, se, ne bi se ne bi previše išla s tim ono, da ja njemu objasnim da ovo je bolje mi katolic trebamo ovako ja jednostavno želim da mi živimo ovako to je ispravno tvoje nije ispravno nego jednostavno bi se stvarno iskreno ponizno onako molila za njega istinski da Bog progovore i njegovom srcu a ne bi ulazila u rasprave, e, nego bi razumjela tu njegovu težinu jer e, dolazimo iz različitih obitelj, nosimo različite terete i ne znamo zbog čega neko, e, nekom je teško tako živjet. Tako da definitivno bi situaciju predala Bogu i baš intenzivno molila na tu nakanu. E, je li grijeh ako se uskratim suprugu jer eto nisam neke volje i želje, onda on sagriješ samo zadovoljavanjem. Znači to što on greši samo zadovoljavanjem, to je ono njegov grijeh, on je odlučio tako, ali definitivno se zapitati zašto se uskraćuješ, koji je razlog uskraćivanja. Razlog nemam, neke volje, želje nije ono neki, ne znam, baš detaljan razlog, ali ja bi se zapitala ispod tog zašto nemam želje i volje ili šta dovodi do tog da nemam želje i volje, je li ta nepripremljenost, je li moj problem u povjerenju s mužem, je li moj problem u odnosu s mužem, do čega, što je ono ključno, korijen, što me dovodi do toga da nemam želje i volje, možda jednostavno samo, ne znam, trudna sam ili dojim pa mi je želja smanjena, ali definitivno bi dala sve od sebe da se ta želja poveća i ne znam, znala sam i sama, ono, znam da će tu večer biti bračno derivanje, da smo se ili dogovorili, znao sam cijeli dan predavati to Bogu blagoslivljati i reći, ono, Bože, povećaj mi želju, daj, daj ti budi dio ovog, ono, daj da to bude na tvoju veću slavu. I ono, znam kad Bog osjeti gorljivo srce, da, da stvarno želiš, da žudiš tim, da budeš jedno i sa svom mužem i s Bogom, da Bog to primijeti. Ali ono, ako mi samo kažemo, pa nemam želje i volje, ja ono, nisam dala ništa od sebe, ili muž nije dao ništa od sebe ni com potrudio da, da tebi bude lijepo da uživaš onda ne možemo reći da smo skroz 100% se dali u to i ono sad ne, ne želim žena pa dobro ja ću onda sam nije to problem e, koliko često je normalno da se imaju bračne odnose na primjer je za bračni par s malom djecom malo jedno, do dva put mjesečno ili bi se trebali poticati češći odnosi kad je to moguće znači bračno darivanje uvijek normalno što češće zato što a, a, baš sam čitala knjigu jednog sretan givana zlato Usto, koji kaže a, podajte se jednom drugo što češće kako sotona kao ričući lav ne bi ušao među vas a ako se odlučite zajedno da, da nema bračnog darivanja, onda se predajte totalno duhovnost i molite kako vas to ne bi pomelo. A, ne mogu reći da je malo ili puno ili ne mogu ono, to odrediti koliko je za nekog malo, šta je za nekog puno. Jednostavno rekla bi a, da se treba poticati što češće, a šta je za nekog često, šta nije. To je stvarno stvar svakog individualno, ono, svakog para za pona osob. E, što ako je jedan drug ima manju želju i potrebu za učestvost i odnosa od drugog, treba li se naći neka sredina, poštovat <gled> suprugovo stanje raspoloženja. E, pa jednostavno bi se, ono, to sam već rekla, pitali zašto, zašto, dolazi do tog, zašto nema želje, što možemo oboje napraviti na tome, na tom našom odnosu, a sve ono što... <gled> a sve ono što ne možemo, bi u Božje ruke u molitvu. E, može li nedostatak bračnog darivanja pogoršati kvalitetu odnosa u braku? Može, ali e, prije svega, ono, ako smo probali sve ove korake staviti kao prioritet, maksimalno dali sve od sebe, onda vidjet što je to što dovodi do nedostatka. E, što kad muškarac radi pretrage, treba dati uzrak sperme? <kuh> je li samo zadovoljavanje dopušteno u tom slučaju? Znači, na ovo pitanje kad sam tražila odgovor, e, pronašla sam da ono što je preporuka je da ne dolazi do samozadovoljavanja, nego da dolazi do odnosa e, sa ženom e, uz završavanje muškarca i e, u, neki, u, kondom, na primjer, ili u čašicu plastičnu i da bi se odnio uzorak. I ono, da bi to bilo najidealnije, ali Evo, nisam imala to iskustvo pa ne znam drugo ovaj, što reći. E, ne mogu postići orgazam prilikom odnosa s mužem i njemu to smeta. Ja bih postavila e, prvo mužu pitanje zašto mu to smeta? Što to znači za njegovu muškost i što to njega ugrožava? A druga stvar, da li on sve dao od sebe da ja e, mogu doći do orgazma? I treća stvar, da li se ja pripremam da mogu doći do tog orgazma. luđemo ono oko nezvjereno u taj odnos. Nisam dala sve od sebe. Znači jedno i drugo kad daju sve od sebe i kad postoji istinska želja, mislim da, da, je, ono, da se može doći do tog orgazma. Iako sam i sama rekla da ono nije najbitnije, ali mislim da muškarcu jasno treba da doznaš što želiš, koje podražaje želiš, koje točke na tijelu te uzbuđuju što želiš da on radi da bi ti došla do orgazma onda ako mu smeta neka sve od sebe da da, da se to promijeni e, i evo to je bilo to, ne znam je neka od vas ima sad neka pitanja ako nemate sad slobodno možete poslati ako nešto nije bilo jasno ili vi koji ste kasnije došli ako vas nešto zanima slobodno možete poslati na mail pa ćemo rado odgovoriti Jevo, to bi bilo to, sad se možemo malo skupa podružiti, popričati i evo, nadam se da vam je bilo dobro.